Mogli bismo ustvrditi kako se automobilski brend Ford duboko urezao u svijest suvremenog društva. Osnivač Henry Ford osoba je kojoj se pripisuju brojne zasluge u sferi rada i upravljanja poduzećem. Njegovi principi rada u društvenoj teoriji biti će označeni terminom Fordizam, te će pridonijeti formiranju snažne američke srednje klase. Kao jedna od značajnijih ličnosti u periodu nakon industrijske revolucije, Fordova je biografija posebno zanimljiva. Njegovo formalno zaposlenje započelo je 1891. godine u Edison Illuminating Company, gdje je 2 godine kasnije bio promoviran u glavnog inženjera. Krajnji rezultat bio je samohod, prozvanim kvadricikl, a bio je to njegov prvi automobil na benzinski pogon. Imao je 2 brzine za kretanje napred, ali bez mogućnosti za vožnju natrag, te je upravljač koji je posjećao na brodsko kormilo. Godine 1899. Ford je s nekoliko inovatora osnovao svoju prvu tvrtku, Detroit Automobile Company. Tvrtka je ubrzo bankrotirala zbog prevelikog fokusa na automobilski dizajn umjesto na prodaju. Njegova druga tvrtka bila je Henry Ford Company, osnovana 1901. godine. Međutim, kada je sljedeće godine njegov suradnik Murphy u tu tvrtku uveo nove partnere, Ford je odlučio napustiti kompaniju. Kompanija koja je do tada nosila njegovo ime preimenovana je u Cadillac Automobile Company. Tek u svom trećem pokušaju 1903. godine osnovao je tvrtku pod nazivom Ford Motor Company, koja i danas nosi to ime. Fordov inovativni duh osnovna je inspiracija od koje brend polazi, a ogleda se kroz raznoliku liniju vozila i poslovnu politiku. Henry Ford ulazi u povijest kao simbolički odraz potentne snage američkog poduzetništva koja je transformirala čitavi svijet.